Draga braćo i sestre, sve vas od srca pozdravljam i dobrodošli u našu župnu crkvu Uznesenja Blažene Djevice Marije na ovaj predivni večerašnji događaj. Večeras će u našoj crkvi nastupati BC Brass Ensemble, dakle Balkan Connection Ensemble. To su vrhunski glazbenici, dakle puhački kvintet. Trojica su odavde iz Hrvatske, jedan nam dolazi iz Beograda, jedan je iz Srbije, jedan je iz Slovenije, vrhunski glazbenici, i nadam se da ćemo večeras uživati u njihovoj izvedbi. Evo, želio bih se zahvaliti organizatorici Laik Lika festivala, gospođi Valentini Badanjak-Pintarić. Hvala Valentina od srca što ste nam omogućili evo da imamo ovaj predivan događaj u našem Brinju, u našoj župnoj crkvi. Hvala svima evo što ste došli i uživajte. Ja isto mogu pozdraviti sa draga braćo i sestre i cijenjene dame i gospodo, naravno. Dobrodošli na drugo izdanje Laik Lika festivala koje smo lani otvorili na Sokolcu. Tko je propustio, evo žao mi je, ali možete snimku pogledati na YouTube kanalu, bilo je prekrasno. Ove godine imamo sreću da smo u ovoj prekrasnoj crkvi i da nas je vaš župnik, veličasni Josip Tomljanović, ovako srčano ugostio. Zaista imate prekrasnu crkvu. I sad na misli sam čula da imate i krasne orgulje i lijepa grla koja krasno pjevaju. Pa to je baš bio pravi užitak biti ovdje, družiti se s vama. A sada, evo, i zahvaljujući općini Brinje i općinama koji sudjeluju u Laik Lika festivalu, to je festival koji smo započeli još prošli tjedan u Perušiću, pa se naravno uključila i općina Perušić. Bili smo u Gornjem Kosinju, jučer smo bili u Gospiću, danas smo u Brinju, a sutra u Senju. Znači i Ličko-senjska županija, i grad Gospić, i općina Brinje i Perušić, i naravno Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske su zaslužni za ovo događanje, za ovaj festival. Večeras, kao što je rekao velečasni, imamo petoricu vrhunskih glazbenika. Mladen Đorđević na trubi, Mario Lončar na trubi, Viktor Kirčenkov na rogu, Marko Ilić trombon i Kruno Babić na tubi. Lijepo vas molim, srdačnim pljeskom ih pozdravimo. Hvala. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jedan aplauz.
isključivo opernim repertoarom, a čine ga ovaj ansambl dvojice trubača, najdugovječniji naš kolega, prijatelj i sjajan trubač, profesor na fakultetu u Beogradu i dugogodišnji prvi trubač Beogradske filharmonije, Mladen Đorđević. Također, na vašoj desnoj strani trubač, solist Zagrebačke filharmonije, Mario Lončar. Učestalo je svim drugim orkestrima, pa da vas to ne zbuni, jer obično ljudi pitaju, pa on ne radi u filharmoniji, on pojavljuje se u svim epizodama jer je jako kvalitetan, pa ga mi teško dobivamo. Viktor Ivčević. Solo trombonista Slovenske filharmonije, Višanin Marko Ilić.
sve od sebe da puni odete.